moram spomenuti gledatelje, možda će zvučati malo ono, evo sad malo podilazim gledateljima. Ono što su radili u Kataru, kad su prije svake utakmice dolazili pred hotel sa onom velikom zastavom, i to vam je dijelić toga na koji način motivirati igrače. Ne treba tu trener sad puno o tome pričati. On vidi da cijela Hrvatska, naravno ne može 3 milijuna ljudi doći tamo na utakmicu i boditi Hrvate, ali oni vide kroz te ljude i njih treba pohvaliti da im nije bilo teško po vrućini, jer znamo kakve su tamo temperature i sve, doći na dan utakmice, doći pred hotel, pokazati svim tim igračima da vjeruju u njih, da su sigurni da mogu napraviti više. I to su ti segmentići koje, recimo, možda neka druga reprezentacija nije imala. Ma jednostavno, ta energija je bila, fenomenalna. Ali to je ono što nosi hrvatsku reprezentaciju na svim natjecanjima od kad je krenula tamo, još od one utakmice sa SAD-om, sjećamo se kad je to davno bilo. I to je ta energija. Ma mi imamo taj nacionalni naboj strašan. To nema nijedna reprezentacija u okruženju, a i šire. Jednostavno, kod nas je to specifično. Izrasli smo u okolnostima u kojima jesmo, iz ratnih okolnosti. Jednostavno, to nas je samo očvrstilo. I jednostavno nas je učvrstilo u uvjerenju da šta znači taj nacionalni naboj i koliko je to moćno oružje u našim rukama. Jednostavno, i sve ostale, sve generacije poslije su se naslanjale na to. To funkcionira fenomenalno i zato smo mi jaki koliko smo jaki.